Poštovani gledatelji Max Sporta, lijepan pozdrav i sa komentatorske pozicije stadiona Rujevica koji se gotovo pa ispunio do posljednjeg mjesta. Pred nama je posljednjih 90 minuta pred posljednjeg kola tekuće sezone Super Sport Hrvatske nogometne lige. Utakmica između Rijeke i Dinama, utakmica koja je prije otprilike 15 do 20 minuta poprimila i revijalni karakter, što stvarno može biti okidač za fenomenalan, dopadljivi, brz, tečan nogomet kakav i očekujemo od ovih protivnika. Ispred kapetana Labrovića su Vukčević, Dilaver, Mitrović i Smolčić, sredina Hođa, Selah i Janković. Na krilima Džuakra je dobio prednost ispred Marina, Ampem je desno i u vrhu napada Matija Frigan, prvi topnik domaće momčadi. Sudi Duje Strukan, pomažu mu Bojan Zobenica i Alen Jakšić, četvrti sudac je Ante Tezića. Pozdrav šaljemo i u VAR sobu gdje su se smjestili Igor Pajač i Vedran Đurak. Za građanski nogometni klub Dinamo, nove stare prvake, kapetan Livaković na golu, ispred njega Moharami, Ristovski, Šutalo i Ljubičić, Mišiće, šestica, osmice su Bulat i Baturina. Na krilima Špikić i Ivanušec i plavi devet, a danas zlatni devet, Bruno Petković u vrhu navale. Bačena lopta do Jankovića, silno motiviran, sasvim sigurno Janković. Janković je odmah potegnuo, lopta je letjela iznad grede, treća minuta. Imali su domaći navijači razloga za pljesak. Okrenuo se Vukčević, Vukčević i dalje, i Vukčević je zatresao vanjski dio mreže. A neki su zbog optičke varke pomislili da je Rijeka došla do prednosti. 21. minuta. Pokušaj Vukčevića kao plod dugog i kvalitetnog naleta Rijeke koji je trajao više minuta. Vrhunski Petković, kombinacija sa Bulatom. Petković, lopta u prostor prema Baturini. Primio je Baturina, situacija 2-1. Špikić je u prilici, fantastična obrana Labrovića. Ostaje 0-0, 35. minuta. Briljantan potez riječkog kapetana. Odbilo se do Ivanušeca. Mišić. Baturina u zoni udarca. Kombinacija sa Ivanušecom. Maestralan pogodak. 43. minuta. Rijeka 0, Dinamo 1. Strelac je Luka Ivanušec. Maestralan udarac koji ćemo imati luksuz vidjeti još nekoliko puta. Zadovoljstvo i pjesma u Rujevičkom kavezu. Evo nam Bande, Banda je zavrnuo, Petković prebacio, Frigan primio i promašio loptu. Ristovski precizno do Petkovića, primljena lopta na prsa, može potegnuti Petković i fenomenalno to vadi Labrović. 57. minuta. Nije išao one svoje karakteristične mudrolije, potegnuo je sa 25 metara. Prošao je Špikić pokraj Bande, Špikić i dalje. Lijepo uposlio Baturinu, Baturina, lopta na Bulata, Bulat je primio, odložio za Ivanušeca, on potegnuo iznad grede. Špikić. Ivanušec. Ivanušec radi što želi, Ivanušec i dalje. Ivanušec počistio travnjak sa Smolčićem, Bulat je u prilici je Moharami koji je zabio svoj prvi enac u dresu Dinama. 62. minuta, udvostručili su prednost Zagrepčani i to preko Sadega Moharamija. Kakva radost za kompletnu momčad. Ali opet ističem, istaknut ću Luka Ivanušec. Poigrao se sada sa riječkom obranom kao na terminu, a otpadak je dočekao Sadeg Moharami. Postigao svoj prvi pogodak u seniorskoj nogometnoj karijeri.
Banda vidi otvorenog Vukčevića, kvalitetna lopta, Vukčević proba otvoriti na desnu stranu, Stanić desnom nogom blokira i izbacuje Šutalo, Banda želi potegnuti, Banda, i ovo je udarac u okvir, čini mi se drugi Riječki. Frigan bježi, Frigan poteže, Džuahra ima priliku i Marin je ovo ipak zabio, nije Džuahra. U trenucima kada Ante Terzić pokazuje još 3 minute igre na Rujevici, Marin je pogodio protiv svog poslodavca i nije proslavio taj pogodak. Rijeka 1, Dinamo 2. To će biti to. Rijeka 1, Dinamo 2. Okončan je 95. derbi ovih takmaca otkako je Hrvatske nogometne lige. Ja bih čestitao svima u klubu, svim navijačima. Stvarno na ovoj prekrasnoj polusezoni napravili smo jedan veliki posao. Došli smo do 48 bodova, nije bilo ni malo jednostavno. I već sad pre kraj, već se vidi da nam možda fali malo i svježine i snage. Ali generalno mogu biti zadovoljan, pogotovo od prvih 30 minuta ove utakmice. Mislim da smo preko Vukčevića imali jednu lijepu šansu. Osvojili smo nekoliko lopti, samo nismo bili točni u tranziciji. I poslije Dinamo zagospodario do kraja prvog vremena, ali na kraju smo opet dobili gol iz naše čiste greške u posjedu. I to Dinamo ne prašta, jednostavno svaku sitnu greškicu zabiju pogodak. U poluvremenu napravili 2 zamjene, probali malo stisnuti više da imamo, ali jednostavno Dinamo je bio kvalitetniji danas od nas. Iako mi je drago što smo uspjeli postići pogodak, jer smatram da smo danas po nekim prilikama koje smo imali zaslužili da postignemo pogodak. Bilo je stvarno lijepo, bilo je uzbudljivo, bilo je zanimljivo. Mislim da smo gledali dobar nogomet. Ove dvije ekipe su bile raspoložene za igru, bilo je dosta kvalitetno. Na kraju naravno da sam jako sretan i zadovoljan sa pobjedom, sa igrom svoje momčadi. U utakmici koja nam nije previše značila smo pokazali da smo karakterno jako dobri, da smo ozbiljni i pobjedili smo uvijek nezgodnu Rijeku na svom terenu, teško gostovanje, ali mislim da smo bili bolji i da smo zasluženo pobjedili. I kažem, čestitke još jednom svojim dečkima i evo, stavili smo se u situaciju da završimo s tom zadnjom utakmicom jedan jako dobar taj zadnji dio četvrtinu sezone. I ovim putem pozivam sve navijače da dođu u tu zadnju utakmicu da proslave s nama još jedan naslov prvaka.